U ozračju 50. obljetnice primjene suvremenog znanstvenog računarstva, razvoja prvog hrvatskog znanstvenog online računala, te objavljivanja knjige doktora Branka Součeka o toj temi, održan je 3. seminar o GRID-u, kompjutorskoj infrastrukturi i aplikacijama potrebnim za rad na najzahtjevnijim znanstvenim zadacima. Prvi je seminar polaznike upoznao s GRID infrastrukturom, drugi je predstavio GRID aplikacije, a posljednji je posvećen razvoju novih aplikacija. To je izuzetno važno jer brzinom ovladavanja korištenja te infrastrukture će se i povećati učinkovitost i svrsishodnost celog tog sustava koji ubrzava znanstveno istraživanje. Čak u nekim segmentima je nemoguće doći do nove znanstvene spoznaje ukoliko se ne koristi ova infrastruktura koja je od strateškog generičkog značaja. Seminar je namijenjen znanstvenicima i inženjerima, ali i svima ostalima koji se žele upoznati s načelima i mogućnostima distribuiranog računarstva.